Predstavnici sindikata uprave i pravosuđa pri Savezu sindikata, koji okuplja najveći dio zaposlenih u javnoj upravi, nisu dobili socijalni dijalog o zamrzavanju minulog rada kojim je vlada obećala. Dogovor je bio da se kroz tromjesečne razgovore nađe rješenje koje ne bi uključivalo zamrzavanje naknada za minuli rad. Vlada je umjesto toga zamrzavanje naknada samo odgodila do početka aprila. Što je znači kod zaposlenih svih shvaćeno da se mjera neobračunavanja neće uopšte znači uvrstiti u zakon, već da će se u tri naredna mjeseca pregovarati, pa eventualno tek nakon toga da će se ona primijeniti. Što se desilo? Ona je znači već u zakonu, samo što je skraćena za ova prva tri mjeseca, tako da je znači ona već primjenjiva. Sindikat zato planira zbor na kojem će učestvovati svi predstavnici sindikata koji su pogođeni vladinim mjerama štednje. Ako do dogovora ne dođe, najavljuju žalbu Ustavnom sudu jer po zakonu o radu svi zaposleni moraju uživati ista prava, a novim mjerama su diskriminisani zaposleni u javnom sektoru kojih ima 68.000. Članovi najbrojnijeg granskog sindikata u Crnoj Gori tvrde da je odluka o zamrzavanju minulog rada samo priprema za njegovo ukidanje. Nije samo pitanje minuli rad. Ako pustimo sada da ova mjera prođe, to će biti samo početak drugih represivnih mjera, naravno u finansijskom smislu. Tek će kasnije da se krene ka umanjivanjima zarada i popunjavanju ostalih deficita za koje, nažalost, mi nismo krivi. S obzirom da to, kako su postupili, može da proizvede mnogo, mnogo veće posljedice po državu, ja i pozivam da dobro razmisle oko ovoga, jer nakon ovoga slijedi i naše organizovanje. Znači, mi nećemo sjediti skrštenih ruku. Iz sindikata podsjećaju da se ostvareni dodatak po osnovu radnog staža ne smije dirati jer se radi o stečenom pravu. Vlada je u sklopu mjera štednje predvidjela zamrzavanje naknada za minuli rad od 31. marta ove do 31. decembra 2018. godine, što će dovesti do minimalnog smanjenja zarada.